Dobar dan. Sretna vam i blagoslovljena ova 2013. godina. U vremenu kada svi više želimo i tražimo, kod čestitanja često upućujemo želje za mir, sreću, blagostanje, zdravlje. Kako i gdje ih potražiti i što od nove godine zbilja očekujemo? Moji gosti su studentica ukrajinistike i arheologije Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, Zrinka Suk, i predsjednik zbora Udruga veterana hrvatskih gardijskih postrojbi Ilija Vučemirović. Oboje dobrodošli. Možda. Gospodine Vučemiroviću, dakle, stara godina je iza nas, nova je ispred nas. To da je bila burna, znamo da je bila burna na svim razinama, mnogi su je događaji obilježili. A što je ono po vašem viđenju ključno, dobro što se, a što je dakle pozitivno, a što je ono loše što za čovječanstvo, što biste vi htjeli izdvojiti? Prije svega, lijep pozdrav vama, vašim gledateljima, i nadam se da su ove protekle blagdane proveli sa svojim najmilijima. To je ono na početku najbitnije i naravno svako dobro u nailazećoj godini. Pazite, danas kad gledamo sve ove sukobe, sve ova previranja, sve ove krize, vrlo je teško govoriti o nekakvim pozitivnim stvarima. Pazite, mir je nešto što je najvrijednije i najbitnije. Da bi se on ostvario, potrebna je pravda. Pravda je ta koja štiti dostojanstvo čovjeka. I ako poštujemo, znači, dostojanstvo čovjeka, samim time smanjimo i mnoge sukobe i nepravde i neimaštinu kako samog pojedinca, tako i društva u cjelini. Po meni u Hrvatskoj naš najveći događaj u protekloj godini je zasigurno konačni završetak obrambenog Domovinskog rata, gdje smo mi konačno doživjeli pravdu. Onu pravdu koja je dobila potvrdu u pravu, međunarodnom pravu. Onu pravdu koja je na neki način vratila ponos i dostojanstvo hrvatskim domoljubima, hrvatskim mučenicima koji su Hrvatsku svoju sanjali njenu samostalnost, njenu slobodu. Ja osobno smatram da je to naš, a vjerujem i svi hrvatski branitelji, da je to naš najveći događaj poslije osamostaljenja. Ja smatram imamo sad tu slobodu. Imamo naše dostojanstvo. Na nama je da mi gradimo ga, dalje izgrađujemo. Ja sam uvjeren da poslije 16. studenoga, i ovdje moram naglasiti povijesnog očanaša na našem glavnom trgu svih Hrvata, mnoge stvari u našoj domovini ne mogu i neće biti iste. Kad gledamo medije i uopće kad se krećemo negdje u društvu, onda stječemo dojam da su ljudi malodušni, zapravo da je riječ o nekakvom nepovjerenju. Kako zapravo to nepovjerenje, ako već postoji, kako ga odagnati? Pazite jednu stvar. Hrvatski narod je plemenit narod, ujedno i vjernički narod. Ja ovdje držim da je osnovni problem u onima koji vode narod, u institucijama u koje narod sve manje ima povjerenja. Ja moram ovdje istaknuti, poslije smrti prvog hrvatskog predsjednika došlo je do, po meni, jednog urušavanja. A došlo je iz razloga što su napadnuti temelji države, a temelji su hrvatski branitelji. Oni koji su bili spremni se žrtvovati za drugoga, bili se spremni žrtvovati za tuđu slobodu, a samim tim i svoju, jedini mogu danas svojim ponovno jedinstvom i zajedništvom vratiti to dostojanstvo, to povjerenje hrvatskome čovjeku. Mi prije svega moramo zaustaviti daljnju rasprodaju hrvatskih dobara, hrvatskog bogatstva. Moramo stvoriti uvjete da ljudi danas mogu od svoga rada, da prvo svega imaju posao i da svoga rada mogu dostojno živjeti. I na neki način moramo vratiti sve ono što nas je krasilo u tom ratnom periodu. Jer pazite, naglasio sam već, smrću prvog hrvatskog predsjednika stvari su krenule nekako u krivom smjeru. Hrvatski branitelji su na neki način istisnuti iz institucija hrvatskog društva, stavljeni na marginu kao nekakvi, ne znam, tamo nepotrebni, suvišni i problem društva, to zasigurno nismo. S druge strane, mi kad pogledamo hrvatski vanjski dug 98. godine, koji je iznosio nešto po podacima Hrvatske narodne banke preko 9 milijardi. A 4 godine poslije je prešao 32 i dan danas je sam Bog zna koliki.
A mi moramo znati da u prvih 8 godina stvaranja samostalne države je tu državu trebalo obraniti od brutalne agresije, trebalo je naoružati hrvatske dragovoljce, trebalo je zbrinuti prognane i izbjegle, trebalo je ustrojiti školstvo, zdravstvo, obnoviti infrastrukturu. I sve se to dogodilo uz takav dug. Danas, što se je dogodilo u zadnjih 12-14 godina? Taj dug je petorostruko, šestorostruko narastao. Ja postavljam sve pitanje hrvatskoj javnosti koje smo mi to nove vrijednosti u tih proteklih godinama dobili, koje su to nova radna mjesta otvorena, koje su to nove tehnologije došle u naše društvo. I na koji način, ja sad uvijek sebi to pitanje postavljam, kad je to ta hrvatska država, to hrvatsko društvo opljačkano i devastirano? Da li u onome ratnome periodu ili u ovome takozvanom demokratskom, uljuđenom, europejskom poslijeratnom periodu? Nova godina je svjetski dan mira, čuli smo poruku Svetoga Oca. Evo, na kojim to temeljima treba graditi pravednije i pravičnije društvo današnjice? Dakle, tu mislim na Hrvatsku, a ili zapravo na čitav svijet? Kratko. Pa svakako mi koji smo iskusili sve nedaće i teškoće rata koji nam je naravno nametnut u jednoj brutalnoj agresiji, svakako da imamo pravo govoriti o miru. Mir je nešto što je jednostavno najpotrebnije, najvrijednije. Bez njega nema apsolutno nikakvog daljnjeg razvoja ni pojedinca ni društva. Pazite, po meni je tu došlo do jednog potpunog moralnog urušavanja čovjeka. Nastoji se na neki način ubiti duh u čovjeku kroz rastakanje obitelji, kroz rastakanje obiteljskih vrijednosti. I ja danas imam osjećaj da se pokuša svijet stvoriti nekakve ljude, nadnarode, a po meni je tu crkva glavni čuvar mira. Jer pazite, onaj ko živi i poštuje... Mada i crkvi puno prigovaraju. Naravno, ali pazite, onaj ko živi u skladu sa 10 Božjih zapovjedi, pa neće sigurno ni ubiti, neće biti ni nasilan, neće ni lagati, ni opljačkati. To je sve na kraju krajeva sažeto u domoljublju. Po meni su tu tri najključnije i najbitnije stvari. Znači, bogoljublje, čovjekoljublje i domoljublje. To su po meni jamstva mira i stabilnosti. A sigurno nije ovo što mi danas imamo s jedne strane narod na rubu siromaštva i gladi, s druge strane enormno bogaćenje pojedinaca i grupa. To nas sigurno ne vodi u mira, a bome ni u stabilnost. Hvala vam lijepa. Da čujemo, Zrinka, vas, evo, vi ste studentica. Kako vi zapravo uopće gledate na povjerenje među ljudima? Pa i sad dok ste slušali gospodina Vučemirovića, što vam se to zapravo vrzmalo po glavi? Pa ja bih prvo rekla da to povjerenje među ljudima i ja kao student uočavam kod ovih starijih pojedinaca, iako to recimo među nama studentima još nije u tom stadiju, pošto smo mi ipak studenti, oni vam uvijek misle da mogu promijeniti svijet. Ja imam u ovom trenutku svoga života i povjerenja u ljude i povjerenja u institucije. A imate li povjerenje u one koji s vama studiraju, uopće u te mlade ljude? Jeste li optimist onda kad je u pitanju ta sutrašnjica u kojoj ćete vi živjeti? Imam povjerenja i u njih i naravno da smo optimistični, jer drugčije ne bi imalo smisla uopće ni studirati, ni nastaviti dalje živjeti. Kad čitate tiskovine, ne znam što najradije čitate, nećemo reklamirati nikoga, ali koliko ti mediji, koliko ti novinski napisi danas, pa uopće mediji, dakle, u cjelini, utječu na vas mlade, na vaše formiranje, na ono što se zovu vrijednosti. Kako zapravo doći do istine? Sve istina ono što nam se servira. Ja mislim da mediji jako loše utječu na formiranje istine, na uopće oformiravanje našeg mišljenja, jer nas kao mladih, pogotovo zato što, recimo, kad gledate medije, bilo kakve i televiziju i radio i šta god čitate na internetu, tamo baš, kako da to kažem, jednoznačni su. Znači, nemate, u biti su subjektivni i oni vam sugeriraju kako da vi mišljenje imate. Vi ne možete, znači, nešto pročitati i oformiti sami svoje mišljenje, nego vam oni sugeriraju što bi vi trebali misliti. Pogotovo ja mislim da najgore utječu na manju djecu, zato što, evo recimo jedan primjer, ja sam nedavno sjedila pred televizorom sa mojim ocem, igrali smo reklame i došla na red jedna u principu stvarno degutantna reklama neke telefonske kompanije i
kad to pogledam, znači ona je bila nabijena seksualnom energijom, mislim da to stvarno nije u redu u 5 popodne na državnoj televiziji koju gleda mnoštvo djece i naravno da onda dolazi do potrebe uopće za recimo ovim uvođenjem zdravstvenog odgoja u osnovne škole. Po meni je to šokantno da u osnovnoj školi se tako nešto traži, ali kad pogledamo mediji što nam oni nude, mislim da nije toliko čudno. O čemu to vaš naraštaj danas najradije i najprije razgovara? Ovisi s kim razgovarate. Ako razgovarate, ne znam, sa društvom s kojim ste oduvijek se družili, onda razgovarate o osnovnim stvarima, di ćete van i tako, ali na fakultetu, recimo, to su potpuno drugi razgovori. Razgovaramo uglavnom o optimističnim stvarima, kako dalje, koje ideje imamo za život, za rad, kako bi se mogli, ne znam, surađivati u budućnosti i tako dalje. Jel se međusobno pomažete? Pomažemo. Pomažete se. I on je na popisu nezaposlenih, ali ne gubi nadu. Što više traži novi smisao. Tko je Ivan Pavić? Ivan Pavić, diplomirani inženjer geologije, već 1,5 godinu ustrajan je u posjećivanju Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Tražim aktivno posao, javio sam se na preko 30 natječaja, ali samo u Hrvatskoj, jer smatram da nadam se da ćemo svi ovdje raditi, mi koji smo nezaposleni. Jednog dana ne razmišljam o odlasku van, iz razloga što se jednostavno mislim da se ne bi mogao uklopiti nigdje osim tu doma u Hrvatskoj. Dok čeka ostvarenje u struci, učinio je korak dalje i pohađanjem predavanja približio se karmelskoj duhovnosti. Zbog čega? Pa jednostavno da produbim svoju vjeru. Jednostavno smatram da mi kao katolici, većina mladih je samo katolici na papiru. Samo idu kao u crkvu i to je jedino što radi. Ja mislim da duhovnost za mene znači, kako bi to objasnio, da se produhovim. Jednostavno to je jedan drukčiji način razgovora s Bogom. Diploma u ruci, a posao tako daleko, isprva su vodili u očaj. Danas Ivan gleda drukčije. Ja sam siguran da ima nade, ali svaki čovjek se mora nadat. Moramo se nadat, ne možemo klonut duhom. To govorim i svim svojim prijateljima koji su nezaposleni i intelektualci i dečki koji su završili 3-godišnje škole, da jednostavno ne smijemo klonut duhom i ne smijemo se predati ovom sustavu. Jednostavno život je borba i mi ćemo se boriti da uspijemo svi zajedno. Zrinka, koliko je vas ohrabrio Ivan? Evo, on je nakon studija geologije upisao još i zapravo studij duhovnosti. Pa to se često događa u Hrvatskoj, zato što s jednim, biti kogod susretnete i od vaših profesora na fakultetu i negdje s kim god malo razgovarate, ljudi imaju po 2 fakulteta, jer u principu ili ne uspiju naći posao kakav bi željeli sa prvim. Mene je recimo nadahnuo čovjek. Mislim da će uspjeti možda sad naći posao i ako ne uspije, to će mu sigurno dati jednu novu perspektivu i nov način gledanja na stvari, ovaj fakultet. Gospodine Vučemiroviću, Hrvatska je, kažu, bogata, pa i znademo da je to bogata zemlja, tu prvo mislim na prirodno blago, ali kako se tim blagom gospodari? Nažalost, ja držim da je Hrvatska, koliko god lijepa bila, imala prirodne resurse i bogatstva, da je ona, nažalost, loše organizirana država. Jer, pazite, mi koji smo stvorili domovinu i državu, dali smo je na upravljanje politikama. Oni su nas, nažalost, doveli tu gdje su. Do jednoga, pa vidimo i sami, potpunoga i gospodarskog, i ekonomskog, a nadasve moralnoga sloma. Politika bi trebala biti u funkciji i službe čovjeka, ali za politiku su potrebni zreli, odgovorni ljudi koji imaju znanje stečeno na životnom iskustvu. Ali po meni u Hrvatskoj bi prvenstveno političari morali biti domoljubi. Prvenstveno domoljubi. Jer onaj ko nije spreman se žrtvovati, ko se nije spreman odricati, držim da nas ne može voditi ka općem jednom zajedničkom dobru. A što bi to trebalo mijenjati da ljudi budu sretni? Da sutra Zrinka kad dobije diplomu fakulteta ne treba ići tražiti posao izvan Hrvatske? Pa upravo da omogućimo to naše žrtve, ukoliko će naša djeca, naša mladost tražiti sreću negdje van granica. Znači, vratiti naše potencijale i resurse našim ljudima, našoj pameći,
omogućiti onima koji znaju da sudjeluju u vlasti, u odlučivanju, kreiranju naše sutrašnjice. A nažalost kod nas se to događa po određenim političkim ključevima, po određenim podobnostima i na taj način ta i takva politika se udaljava od naroda, a to je svakodnevno vidljivo iz kojekakvih nezadovoljstava, štrajkova. Pa sjetimo se nezadovoljstva radnika, seljaka, prosvjetnih djelatnika, zdravstvenih djelatnika. Na taj način mi samo, moj je utisak da u našoj Lijepoj nemamo sposobne političare, nego imamo one koji su izrasli iz određenih interesnih skupina, iz određenih lobija i da ne kaže ideoloških grupa. Bez obzira na možda težak govor Zdenka, nemojte se obeshrabriti. Evo, vi ste studentica, aktivni ste u svojoj župi. Pa me zanima kako to vi vidite ulogu crkve uopće, kako je vidite u stvaranju mira i pravde? Uloga crkve u stvaranju mira i pravde je enormna i trebala bi biti takva. Crkva treba dati primjer ljudima, ali ne mislim kao crkvu kao instituciju, nego crkvu kao zajednicu ljudi, jer su ljudi ti koji čine i dobro i loše i oni bi trebali pokazati općenito recimo ljudima koji nemaju nade, dati im nadu, oni koji pružaju ruku da im se pruži druga ruka. Znači, crkva je bitna u tome i mislim da trebamo, nije dovoljno da recimo imamo samo formalna vijeća koja samo razgovaraju i razglabaju što bi se trebalo i kako bi se trebalo napraviti, nego trebamo sve više aktivnih ljudi koji će raditi to o čem se razglaba. Ima li nešto konkretno što se čini u vašoj župi što vas istodobno zadivljuje? Ima. Recite. Ja sam član male zajednice, to je skupina ljudi koja je bila na početku stvarno mala, zato se zovemo mala. Mi pomažemo, svake godine organiziramo otvoreni tjedan naše župe gdje se skupljaju novci i ti novci se mi osobno, meni je to biti nešto najljepše što se događa, što mi osobno idemo darovati tim ljudima to što smo uspjeli skupiti. Ali kad vi dajete tim ljudima te materijalne stvari, nije bit u tom što smo mi skupili toliko i toliko novaca, toliko i toliko hrane ili odjeće ili što drugo, nego što vidite u tim ljudima, u njihovim očima vjeru u ljude. Njima se vratila vjera da će njima neko pomoći, da nisu ostali sami iako su recimo na margini društva. To je po meni ono najbolje. Jer vi vjerujete u ljude? Vjerujem u ljude. Da. Gospodine Vučemiroviću, evo, gdje je to po vašem mišljenju mjesto crkvi, ne mislim na hijerarhijsku samo crkvu, treba li zapravo crkva reagirati još i više na konkretno socijalne nepravde? Pa, zar naša civilizacija nije nastala na kršćanskim korijenima? Zar na ovim prostorima nije crkva ta bila koja je na neki način prva civilizirala ljude, osnovala i ustrojila školstva, znanstvene institucije? Pa zar Hrvatsku akademiju znanosti i umjetnosti nije osnovao biskup? Po meni biskupi s pravom reagiraju na nepravilnosti i nepravde koje se u društvu događaju. Pa svećenici u malim mjestima, u malim sredinama, gradovima žive sa svojim vjernicima, žive sa svojim narodom i najbolje prepoznaju i osjećaju poteškoće u kojima se ovo društvo nalazi. I naravno da preko svojih biskupa su pozvani da reagiraju i da ukazuju na te nepravilnosti koje se događaju. Pa sjetimo se samo ondašnjeg nadbiskupa Bozanića i grijeha struktura. Po meni je to i dan danas prisutno. Mi i dan danas se nalazimo u toj i takvim vremenima. Pa sjetimo se samo, crkva je koliko puta upozoravala dok se naše generale prokazivalo i prikazivalo kao kriminalce i zločince. Zar i na to nije reagirala? Meni je danas smiješno kad se napada na crkvu, jer crkva je ipak najveća organizacija civilnog društva. Njezino učenje je utemeljeno na evanđelju. Ono je vječno i nepromjenjivo. A u njemu su sadržana sva ljudska prava, kako pojedinca, tako i društva. Tako da držim da je crkva apsolutno mjesto u društvu, ona kao moralni korektor, naravno, ne da donosi političke odluke, ali svakako da nastoji artikulirati potrebe svoga naroda. A zašto bi ljudi mijenjali evanđelje i ono što u evanđelju piše? To se sad vraćamo na onaj bit koji je po meni ključan. Nastoji se čovjeka staviti iznad svega, da je sam sebi dovoljan, da je sam sebi bitan,
što po meni jednostavno niti je moguće, niti će dovesti ka dobru. Zrinka, li se vi možda osobno sukobljavate s onim što piše u Evanđelju? Pa mislim da svako ko uopće krene proučavati Evanđelje, u principu vi ne možete shvatiti na prvu, treba par puta pročitati i imate raznih sukoba, ali čim se vi pitate i čim dvojite, to je znak da ste na dobrom putu. Jer pročitati Evanđelje i reći da, super, u biti nećete sigurno na taj način tako živjeti, nego morate kroz neku borbu doći do onog što Evanđelje promovira. Danas sam pročitao u jednoj dnevnoj novini o trojici mladića koji su završili studij i osjetili su Božji poziv. Pošli su u svećenike, pošli su u redovnike i to dominikance. Imate li komentar možda na to? Ja imam isto jednog prijatelja koji je isto u trenutku života, ne znam, na 3. godini fakulteta, studirao je filozofski fakultet, osjetio jednostavno potrebu. To je jednostavno Božji poziv i to mi ne možemo shvatiti jer recimo mene Bog nije pozvao u svoju službu, ja to ne mogu shvatiti, ali ja se divim takvim ljudima jer oni ostave doslovno sve, jer to je toliko jako da ne možete jednostavno protiv toga. Zar mislite da kao vjernica niste u Božjoj službi, da to nije Bogu ugodno što vi ste ovog trenutka evo u ovoj emisiji, što studirate, što ste redovna studentica i što taj studij primičete kraju? Mislim, u svakom slučaju, jesam ja u Božoj milosti radi toga i dobri smo si Bog, ja to kažem, ali on bira, recimo, za svoje svećenike neke ljude koji su znači spremni ostaviti doslovno cijeli svoj prošli život i krenuti u novi sa Bogom. To je nešto posebno. Tamo gdje ima loših ljudi, smije li onda biti, pa da tako kažem, i loših svećenika? Ili nedoraslih? A pazite, svećenici su izašli iz naroda. Nisu oni sa ne znam kakvog planeta nama došli. Znači oni žive sudbinu svoga naroda i na neki način loši. Pa ima loših liječnika, ima loših profesora, ima loših vozača, ima u svim segmentima društva ima loši. Naravno da svećenici su po nekakvim povećalom pozornosti, ali ja to ne držim ništa što nije, što u svakom segmentu je to normalna pojava. Smanjuju se plaće, najavljuju se otpuštanja. Koja je sigurnost radnog mjesta u javnim službama i koliko je ono vrednovano? Profesorica u Splitu, Vedrana Mihanović. U ovom vremenu u kojem mi sad živimo, ispada smo mi sretnije radimo i primamo plaću. A to sigurno nije cilj kojem jedno društvo treba težiti i koje bi usrećilo sve naše obitelji i svo građanstvo Republike Hrvatske. Sreća bi bila zapravo da svi rade i da svi primaju pošteno svoju plaću. Živimo u vremenu kad se nama smanjuju plaće, opterećeni su ljudi kreditima, imaju svoju djecu koju moraju školovati, najavljuju se otkazi, manje djece imamo u školama nego što smo imali prije. Ljudi godinama rade po zamjenama i ne mogu naći stalno radno mjesto. Prosvjetari su jedan miran, poslušan i samozatajan svijet i oni zapravo to odrađuju onako na svoj način pošteno rade za svoju plaću, a da živimo u jednom vremenu u kojem imamo mir, u kojem imamo sigurnost, ne živimo. Zapravo bojimo se onoga šta nam donosi sutra. Gospodine Vučemiroviću, evo, živimo u društvu u kojem vlada demokracija, ili barem bi to tako trebalo biti, ali danas se kaže da zapravo manjina upravlja većinom, pa i to smije biti, pa da ljudi nameću svjetonazore, pa možda i to ljudski, da se provode svoje ideologije, da se manipulira, ali može li se to ikako ispraviti? Ja znam da se ljudima ne može baš usaditi neki drugi mozak i tako, ali... Jasno, mi imamo ljude koje imamo na ovim prostorima koji su, moramo se vratiti na jedno nasljeđe. Mi smo živjeli u jednom vremenu koje je bilo totalitarno, komunističko nasljeđe je tu i naravno da u tom prostoru, u tim navikama i dan danas živimo. Pa meni ovdje je ključna uloga medija koji bi trebali u principu služiti općeme dobru. Zadaća medija je da informira na temelju činjenica i informacija objektivnih. Međutim, ja se bojim da u našem danas društvu ti isti mediji jednostavno nisu slobodni. Da su oni u funkciji određenih, tako da kažem, i ideologijskih i interesnih, pa i u interesu profita. Jer pazite, samo slobodni ljudi mogu biti odgovorni ljudi. Nažalost, medije zadaća da informira javnost. Međutim,
medije ujedno i na neki način formira nekako društveno mnijenje. I po meni bi tu politika trebala iskoristiti tu moć medija da narodu daje i širi nadu, optimizam, a ne, imam osjećaj, na kraju krajeva svakodnevno smo svjedoci, mediji se više manje koriste za kojekakve obračune kroz, ne znam, informacije određenih tajnih službi, za blaćenje ljudi. Pa sjetite se samo nas branitelja kroz kojekakve osude, laži, krivotvorne. Ja držim da, a na kraju krajeva, sjetimo se nedavno samo uoči izricanja oslobađajućih presuda našim generalima, kakve su sve bili tekstovi pripremani, emisije pripremane. I sad ja postavljam pitanje sebi, kako se ti danas ljudi osjećaju? Na koji način tim i takvim novinarima, tim i takvim medijima vjerovati? Nažalost, mi se danas nalazimo u situaciji gdje nama kao nekako moralna vertikala su ljudi koji su svoj cijeli život utkali u prokazivanju drugih, u pisanju po određenim nalogama, služeći određenim interesima. Nažalost, to je demokracija. Živimo u takvome vremenu i jednostavno boriti nam se protiv toga. U Hrvatskoj se 87% ljudi izjašnjava katolicima, pa dodajemo još pravoslavne, pa dodajemo protestante, muslimane, dakle svi oni koji zapravo vjeruju u Boga. A otkud onda raskol u čovjeku? Jer svima je nekako baza evanđelje. Otkud taj raskol u čovjeku? Mislim da taj raskol proizlazi iz toga što nismo okrenuti sebi, nego biti cijeli život pokušamo udovoljiti nekome drugome. Znači ne posvećujemo dovoljno vremena promišljanju što ja želim, što meni treba, što mojem bližnjem, što mojem susjedu, što mom bratu treba. I mislim da je tu u biti da je tu dolazi do tog raskola. Kad je riječ o egoizmu, može li se taj egoizam ikako liječiti? Može u svakom slučaju, pa poniznost je jedna od najvećih kreposti. Mislim, poniznost je jedna od kreposti koje je isto također najteže dostići, ali ona je majka svih kreposti, to nam kaže Marija Terezija. Tako. Ili moguće, gospodine Vučemiroviću, biti ponizan danas? Pa apsolutno. Pazite, čovjek kad je ponizan, onda je spreman prihvatiti što da mu se dogodi u životu. Međutim, mi danas, ja tu držim dva uzroka i problema. Pazite, čovjek ako ne živi svoju vjeru, on sam sebe urušava. A s druge strane mi imamo jednu, pa i medijsku i političku pritisak na religiju, na crkvu, na vjerske institucije i držim da je to možda jedan od uzroka i problema. Što biste vi danas ponudili mladima i što biste ponudili tom mladom čovjeku? Naime, kakva je to vaša vizija budućnosti? Mislim da je svako ponaosob talentiran za nešto drugo. Trebamo živjeti drugčiji život, trebamo se odvažiti i pokušati napraviti nešto drugčije od ostatka svijeta. Pokušajmo biti ponizni jer to će nas u principu prva stvar koja će nas odvojiti od drugih ljudi, jer je jako malo poniznih ljudi danas. I također želim mladima poručiti da pokušaju svojim idejama, svojom srčanošću, svojom znatiželjom stvoriti novi i bolji svijet. A gdje će oni doći po taj recept o kojemu vi sad govorite? Pa mislim, evanđelje nam prvo nudi, Isus Krist nam nudi, jer nas on ne govori o nama kao o nekoj masi koja vjeruje u njega, nego nas on svakog ponaosob po imence poziva. Da dođemo i da probamo s njim ostvariti svoj snov. Dobro, a oni koji u Krista ne vjeruju, oni koji mu nisu blizu, a opet bi htjeli biti čestiti i možda jesu čestiti ljudi, što bi njima poručili? Poručila bi njima također da se trude biti drugačiji od ostatka svijeta, jer svijet je sadržan i od vjernika i od nevjernika i od svakakvih ljudi. Znači neka i oni pokušaju, jer svako je talentiran za nešto i najbolje se osjeća kada ostvaruje taj svoj talent. Nek ne rade neki posao na koji ih prisiljavaju, ne znam, na koji ga prisiljavaju ljudski obziri ili, ne znam, roditelji ili neko, nego neka pronađu ono u sebi što bi trebali raditi i to će ih sigurno učiniti sretnim. Postoji li danas možda jedinstvena formula za život ili ipak svatko treba i prema svojim sklonostima zapravo se u životu ponašati i prema svom stupnju obrazovanja i prema vrsti fakulteta koji pohađa? Naravno da ne postoji jedinstvena formula, ali onda bi svi bili uspješni da postoji. Treba se ponašati u skladu s onim što smo dobili. Znači neki ljudi su dobili
10 talenata, neki ljudi su dobili 2 talenta, oni koji su ih dobili 10, oni su 10 puta trebaju biti odgovorniji i 10 puta se više ostvarivati i više raditi na sebi od onih koji su dobili 2, ali nikog Bog nije ostavio kratkih rukava, kako da to kažem. Svako je dobio nešto. Je li vi nekad osjećate zapravo da vas je Bog u nečemu prikratio? Evo, imate i djecu koja pohađaju srednju školu. Je li vi već sad vidite zapravo u ovom trenutku, u ovom proljeću sada, kakva će to biti jesen? Pazite, ja sam vjernik ne od jučer, nego po tradiciji, iz obitelji. Ja držim da je najveća vrijednost ovog društva je obitelj. Mi ipak iz obitelji nosimo u život ono najbitnije, ono najvrijednije. Tu jesu škola, društvo, ali je obitelj ta ključna. I naravno, zahvalan sam Bogu što sam, Bogu hvala, evo, zdrav i živ, što imam obitelj, što imam djecu. I nadam se i nastojim tu djecu danas izvesti na put da budu sutra odgovorne osobe na korist ovoga društva i vjerujem da će ipak ostati, naći prostora, svoju sreću, svoje radno mjesto i graditi svoju budućnost u ovoj zemlji koja je, kako ste rekli malo prije, prebogata, prelijepa, posebno zato što sam ja s najbolje godine svoga života, svoje zdravlje utrošio u izgradnju ove i ovakve države. Prepoznaju li vaša djeca u obitelji vrijednosti o kojima danas tako često govorimo? Nekad možda ljudi ne znaju što to jesu vrijednosti. Pazite, opet vam kažem i ponavljam, obitelj je ta ključna. Masu momenata, evo, moja djeca su već velika, međutim, masu elemenata iz ovih naše bliske povijesti što se događalo nije im dala ni škola, ni ulica, ni koje kakve institucije, nego dala je obitelj, ja i moja supruga. Znači, to isto govori da smo mi na neki način sve ono što je bilo vrijedno u proteklom periodu zaboravili, stavili po strani. Jer pazite, mi moramo shvatiti jednu činjenicu, a to je ono što mene danas zažalosti. Ova država nije nastala ni 1941. ni 1945. Ova država je nastala 90. godine u jedinstvu hrvatskog naroda, u zajedništvu hrvatskog naroda na poziv prvoga predsjednika doktora Tuđmana. I ja držim da se mi moramo tim ponovno vrijednostima vratiti. S druge strane, mi imamo naše iseljeništvo koje ne smijemo zaboraviti da je dalo ogroman doprinos u stvaranju samostalnosti naše slobode. Danas na neki način oni su odbačeni, izgurani, a ja sam duboko uvjeren da kao što su sanjali, volili i dan danas vole ovu državu, spremni su u nju ulagati, spremni su sudjelovati u izgradnji njene budućnosti i držim da mi moramo jednostavno tu jednu čvršću poveznicu naći, jer mi smo ne mal narod, nego malobrojan narod i ne smijemo se dijeliti. Zrinka, kako biste vi sutra to Hrvatsku htjeli vidjeti? Htjela bih vidjeti Hrvatsku u kojoj su ljudi sretni, u kojoj su ljudi prijatelji, u kojoj su ljudi dobra djeca i dobri roditelji, dobre bake i dobri djedovi, u kojoj svi zajedno živimo sretni i gradimo novu budućnost za djecu koja će doći. Koja bi to vaša poruka bila, pa i čestitka u ovoj novoj godini? Tu imate minutu. Okay. 10 sekundi. Neće mi trebati. Pa evo, ja bih htjela poručiti svim mladim ljudima i svim ostalim ljudima da u principu u ovoj novoj godini u svakom danu posvete samo 5 minuta svojeg vremena da rade ono što vole, jer u cjelokupnom danu i sve ono što nas primoravaju da radimo i o čem da razmišljamo, da uzmu tih 5 minuta svaki dan i da razmišljaju o nečem što ih čini sretnim, da rade nešto što ih čini sretnim, da pročitaju neku dobru knjigu, jer kako je potrebna nam hrana da bi naše tijelo bilo u redu, tako je potrebna dobra knjiga da bi naš um bio u redu. Baš mi je drago da ste spomenuli dobru knjigu, jer ja sam mislio, ako to ne kažete i ako to izostavite, zapravo da ljudi mogu misliti da je najbolje ako popiju tog dana 10 flaša piva i možda još nekakav ubod. Nikako. Da. A vi, gospodine Vučemiloviću, evo, kako ste vi to ljudima čestitali Novu godinu, kako ste im čestitali Božić, s kakvim željama? Pretpostavljam da je to bilo iz srca. Ja, kad čestitam nekome nešto, prije svega mu želim zdravlje. Jer čovjek kad je zdrav, onda mu je sve drugo dostupno. Međutim, ja bi ovdje još poručio hrvatskom narodu da ima više vjere. Jer mi smo 90. godina s vjerom u Boga
ostvarili ovo danas što imamo. Znam da mnogi nismo zadovoljni, sam koji sam stvarao je, nisam zadovoljan s ovim današnjim stanjem u društvu. Međutim, ja ne sumnjam u hrvatski narod. Ja vjerujem u hrvatski narod i doćemo mi u onu poziciju, kako je studentica mlada rekla, da će ova država ipak jednom pružiti sve to svome narodu. Znači, ipak s vjerom u bolje sutra. Naravno. Evo. Hvala vam lijepa. Hvala vama. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Do iduće srijede, srdačan pozdrav.